Federalna vlada prihvatila inicijativu načelnika i općinskog vijeća za izradu i donošenje zakona o gradu Čapljini. Kako je utvrđeno, Čapljina ispunjava uvjet da bude proglašena gradom kao općina koja je od posebnog povijesnog i kulturnog značaja. Načelnik ističe kako to nije ništa novo, jer za sve Čapljince ona je odavno grad. Svi oni koji žive u Čapljini, koji dolaze u Čapljinu, znaju da je Čapljina odavno, još i prije rata, jedna urbana sredina sa jednom urbanom modernom fizionomijom po stilu života i mnogim drugim stvarima. Mi smo odavno grad, ali evo zbog zakona kakvi jesu, mi smo bili općina. Tako da neke baš posebne euforije zbilja kod nas nema. S budućim gradonačelnikom slažu se i sugrađani. Ističu kako ih ovakva odluka nije iznenadila, te da je Čapljina trebala i prije dobiti status grada. I više od toga. Zašto? Pa zato što je i u vrijeme bivše Jugoslavije bila je najljepši grad u bivšoj Jugoslaviji. Danas? To se spominje. I danas je zaista. Vidite vi te ljepote, parkovi. Lijepa je Čapljina. Ne znam, bom, zaslužuje. Zaslužuje, već je. Da šta nego zaslužuje. I davno je trebala biti grad. Da šta? Naravno da zaslužuje. I odavno kao status, a mi kao građani grada Čapljine kažemo da je Čapljina nama grad odavno u srcu. Najljepši i u Hercegovini i u BiH, a i šire najljepši grad, tako da definitivno zaslužuje. Uvijek je bio grad i ostao. Uvijek je bio grad i ostao. Kada dobije status grada, Čapljina bi trebala imati i određene prednosti. Da će nam se omogućiti možda lakši pristup europskim fondovima u smislu nešto većih primitaka koje ćemo naravno kroz naše kvalitetne projekte povući. I to je dakle ono što bi se moglo, odnosno trebalo promijeniti. Čapljina ili svijet Hercegovine, kako je nazivaju od milja, uistinu je mali grad pun prirodnih ljepota. Četiri rijeke, Krupa, Bregava, Trebižat i Neretva, Park prirode Hutovo Blato, Antička vila Rustika Mogorjelo, Stari grad Počitelj kao i srednjovjekovni grad Gabela, za kojeg neki stručnjaci tvrde da je mjesto na kojem se nalazila Troja. Samo su neki od povijesnih značajki čapljinskog kraja.